Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u Zoom Zagreb. Zagrebom, ali ne samo Zagrebom, nego i cijelom Hrvatskom zavladala je, neki će reći, sibirska, neki polarna hladnoća. Kako ona utiče na zdravlje, na što trebate pripaziti, kako na kraju krajeva gradovi brinu i za svoje manje sretne sugrađane koji, nažalost, nemaju svoj dom, o svemu tome razgovarat ćemo večeras. Na samom početku predstavit ću vam svoje goste. S nama je dr. Gzimre Džepi, specijalist interne medicine. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodin Petar Penava, ravnatelj Zagrebačkog ogranka Crvenog križa. Dobro večer i vama. Dobro večer. I naš dežurni prognostičar Kristijan Božarov, koji je vrlo čest gost naše televizije. Dobro ti večer, Kristijane. Dobro večer. Pogledat ćemo za početak uvodni prilog, pa se vraćamo u studio. Pao sam na stepenicama i udario sa rebrima. I sad sam usnikao i čeka se rezultat slikanja, snimanja. Boli li jako? Pa, dosta. Ovaj gospodin nije usamljen slučaj. Čekaonica u traumi prepuna je pacijenata koji su žrtve nepovoljnih vremenskih prilika. Niske temperature te snijeg koji se otapa pogodni su za zaleđene površine, a po njima je dovoljan jedan krivi korak da bi došlo do ozljede. S obzirom da su pripadnici treće životne dobi upozoreni da ne izlaze van ako ne moraju, češće stradavaju oni mladi. Trenutačno danas do ovog trenutka od jutra smo pogledali preko 30 pacijenata. Više od polovice su vam ozljede nastale ovoga trenutka na snijegu i ledu. Većinom su to lakše tjelesne ozljede, te imamo par težih tjelesnih ozljeda koje dalje će iziskivati bolničko liječenje. Najčešće ozljede su one u području ručnog zgloba, potkoljenice, lakta te ramena. Kako bi spriječili potencijalne ozljede, prvo bi svatko morao počistiti pred svojom kućom. Jer uz posjet bolnici riskirate i kaznu od 5 do 10 tisuća kuna. Ljudi kad izlaze van trebali se prvo adaptirati na hladnoću, nakon toga pogledati oko sebe i u poda vide kakvo je stanje i lagano krenuti prema poslu, odnosno kod većinu. Obuća mora biti čvrsta, kvalitetna i moraju biti potplate koje su dosta čvrste, koje se ne skližu. Evo, to je jedan kratki savjet. Plus obavezno da budu toplo obučeni, s obzirom da su vremenske prilike takve da osim traume može imati nekakvih drugih problema vezani uz kardio-respiratorni sistem. Nekima su snježne radosti pretvorene u bol. Pala sam i ozlijedila ruku. Desi se. Evo, kako teče oporavak, koliko ćete morati ovo nositi? Kažu 2 mjeseca, ne znam, čekam točno da se sazna kako ruka zacijeljuje. Hoćete li se sljedeće godine vratiti na skije ili? Hoću. Mogla sam pasti tu danas na ledu. A poslušate li savjet ovog gospodina? Trčite svaki dan po 10 km po ovoj hladnoći i neće vam biti zima. Ubiti ćete 2 muhe jednim udarcem. Neće vam biti hladno, a i bit ćete u super formi do ljeta. Šalu na stranu, dodajmo da je osim gradskih prihvatilišta, vrata svojih prostorija za sve koje nemaju topao krov nad glavom otvorio gradski HNS. Debeli minusi nastavljaju se i idućih dana, tako da svakako budite na oprezu. Evo, kako je naša kolegica prilog, ovaj koji nije baš bio duhovit, ali završila jednom šalom, doktore Džepi, krenut ću od vas, kaže naš jedan sugrađanin, svaki dan trčite 10 km pa nećete osjetiti hladnoću. Je li to preporučljivo po ovim niskim temperaturama? Po ovim temperaturama ne, ali inače svakako da. Fizička aktivnost, umjerena fizička aktivnost, sukladna dobi i fizičkoj kondiciji, svakako da je preporuka. U ovom vremenu nema potrebe za trčati, izlaziti vani, ali svakako uživati u zimskim radostima svi oni koji su zdravi i koji imaju mogućnosti odjednom se prikladno za ovo vrijeme koje je vani. O tome svemu ćemo naravno tijekom emisije. Kristijane, jesu li ove, krenut ćemo zapravo tog, razgovarali smo o tome evo nešto i prije emisije, o senzacionalističkim naslovima koji nas nekako bombardiraju ovih dana. Čini se kao da je smak svijeta zapravo došao i kao da je to i nema dalje. Je li to zapravo baš tako dramatično? Naravno da nije. E sad, postavlja se pitanje od kuda sve to kreće, zašto je to tako. Iz meteorološkog aspekta iz kojeg ja mogu govoriti, zaista nema razloga da sve bude toliko bombastično, senzacionalistički. Ovo nije ništa nedoživljeno. Možda nam je zima stigla ove godine nešto kasnije. U ovo doba godine sad su temperature normalnije da bude plus 5 nego minus 5 ili minus 10. Ali s obzirom da je nije bilo u 12. i 1. mjesecu, nekako je i realno očekivati da se ona kad tad pojavi. Uostalom, još se davno u pučkoj meteorologiji postojala je izreka ako zima ne ugrize, onda ošine repom. Evo, ovo je taj neki rep koji smo doživjeli ove godine i zaista nema potrebe za takvim senzacionalizmom. Usporedba, recimo, medija susjednih zemalja koje sam malo pratio ovih dana,
Svi najavljuju taj hladni val kao i mi. Jedino kod nas su to ono, takve najave kao da čovjek zaista misli da dolazi nešto ne svakidašnje, da ljudi idu u trgovinu, kupuju konzerve za 7 dana unaprijed, za mjesec dana, da se zabarikadiraju kod kuće i da misle da dolazi smak svijeta. Dobro, razjasnimo onda kakva je zapravo situacija, što je s tom sibirskom zimom, sibirskom hladnoćom. Evo, to malo da objasnimo. Ispravna su oba izraza, i polarna hladnoća i sibirska hladnoća. Oba izraza se mogu čuti ovih dana. Naime, sve to jest u biti polarna hladnoća. Međutim, dogodila se jedna pojava takozvanog stratosferskog zatopljenja. Obično se na sjevernom polu i nešto južnije, sa svih strana južnije oko njega, preko zime nalazi jako hladan zrak. Ove godine se dogodilo cijepanje tog hladnog zraka na dva dijela. To je to takozvano stratosfersko zatopljenje. Jedan dio hladnog zraka otišao je prema Kanadi, a jedan dio se spustio na područje Sibira. Iz Sibira je atmosferskom cirkulacijom to sve krenulo prema Europi, curi ta hladnoća prema Sredozemlju i mi smo na putu tog hladnog zraka. Na neki način otvorila se autocesta od Sibira preko Rusije prema Hrvatskoj, prema Sredozemlju i mi smo na toj autocesti, evo, na tom dotoku, stalnom dotoku hladnoće. To si nam baš evo, lijepo slikovito objasni za početak. Gospodine Penava, spomenuli smo već dakle, naši sugrađani koji nemaju svoj dom, Crveni križ i grad Zagreb svakako brinu za njih naravno i u ovoj situaciji. Možete nam reći evo, na koje sve načine? Dakle, Crveni križ u suradnji sa gradom Zagrebom, resornim gradskim uredom za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, tijekom cijele godine ima otvoreno prihvatilište za beskućnike, to je za one naše sugrađane i osobe koje su zateknu u gradu Zagrebu, a nisu te sreće da imaju krov nad glavom. Dakle, mi ne radimo ništa novo, radimo to čitavu godinu i za sve naše korisnike osiguravamo topli krov nad glavom, osiguravamo 3 obroka dnevno, socijalni rad, dakle socijalno uključivanje, psihosocijalnu podršku, dakle sve ono što je potrebno kako bi ljude koji se zateknu bez krova nad glavom u našim prostorima pomogli da se reintegriraju u normalan život. Tijekom zimskih mjeseci, dakle, naše prihvatilište kao i uvijek otvoreno, dakle, svi oni koji osjete potrebu da trebaju krov nad glavom, koji se nemaju gdje smjestiti, nemaju potrebe da budu vani na cesti, mogu slobodno doći u kosnicu, u prihvatilište Crvenog križa. Mi trenutno dakle, imamo 120 korisnika, kapacitet prihvatilišta je 150 kreveta, interventno možemo smjestiti do 200 ljudi, dakle potpuno dostatne kapacitete imamo i apsolutno nema potrebe za panikom. Dakle, svi koji se nađu u potrebi slobodno mogu doći u kosnicu. Odlično, to su odlične vijesti. Doktore Ređepi, vi ste rekli na početku, svi koji su u mogućnosti, koji su dobrog zdravlja, preporučljivo je da zapravo budu vani neko određeno vrijeme, pretpostavljam, na otvorenom. Međutim, što je s tim ugroženim skupinama o kojima govorimo? To su, pretpostavljam, stariji, kronični bolesnici, djeca, kako bi se recimo trebali oni zaštititi? I zašto su zapravo oni upravo najugroženije skupine? Tako je. Početkom 12. mjeseca svi nastavni zavodi za javno zdravstvo ili ustanove javnog zdravstva izdali su mjere i preporuke kako se čuvati hladnoće i zime. Te mjere se prije svega odnose na ljude koji imaju kronične bolesti, na starije i nemoćne, na ljude gdje je fiziološka dob oštetila dijelom pokoj organ ili organske sustave u cijelosti, gdje mišićna masa i tjelesna aktivnost starih ljudi nije u mogućnosti generirati toplinu koju treba organizam. Tu su prije svega kronični pacijenti i oni sa dementnim bolestima koji izlaze vani i zaborave koliko su vremena proveli vani. Za te skupine bolesnika treba stvarno voditi brigu da ne bi se dogodilo da hladnoća ima kumulativni učinak na njihovo zdravlje, da nakon vremena što oni budu izloženi hladnom zraku i kasnije se nastavljaju te probleme, odnosno problemi u zdravstvenom sustavu. Ali niko nije sretniji za zimu nego djeca i sve zimske radosti trebaju biti sva djeca vani koji imaju mogućnost, koje su zdrava. Naravno i njihovi roditelji da budu s njima i da se druže onako kako se svi mi družimo. Zima nije bolest, zima nije stanje i ovo zimsko vrijeme i snijeg je normalan i minus je očekivan. Treba izbjegavati velike skupine ljudi gdje su nekakve kapljične infekcije, ne treba ići doktorima, ne treba ići u čekaonicama ako stvarno temperatura i opće stanje bolesnika nije narušeno. Nekada kad smo mi bili djeca, 3-4 dana smo proveli kod kuće sa visokom temperaturom, pa kad nisu uspjeli skidati temperaturu kod kuće, išli se doktoru. Danas taj trend se nekako znatno pogoršao ili poboljšao korist djece ili bolesnika.
nekoliko sati pod temperaturom i evo nas kod doktora. Jesu li ljudi znači postali nekako osjetljivi? Možda to ima veze, evo i ovi naslovi kojima smo govorili, nekako mediji, to sve, radi od svega nekako čini se senzaciju, kao da zime nikad nije bilo do sad, pa onda se valjda stvori strah kod roditelja, pa onda se to prenese na djecu. Čini se da, evo vi kažete svoje vrijeme i ja se sjećam toga, bili smo cijele dane vani zapravo, dok nam se baš nisu smrznuli prsti, nismo ulazili u kuće i stanove. Pa možda ljudi se dijelom promijenili, ali ljudi su ljudi. Oni se ne mijenjaju baš tako lako. Društvo, okolina oko nas i sve ono što čini društvo u cjelini se promijenilo. Značajna vaša uloga, uloga medije koja je, što je rekao kolega, da radi se senzaciju od nekih stvari koje su uobičajene. Pa tako smo preko ljeta govorili o toplotnom udaru i govorimo ljudima nemojte izaći vani, jako je toplo, pa sad ćemo preko zime, nemojte opet vani jer jako je hladno. Svi oni koji jesu u mogućnosti, koji su fizičko-psihički zdravi, trebaju uživati i u zimskim radostima i preko ljeta kad su visoke temperature. Nije se ništa značajno promijenilo. Promijenilo se stil života. Promijenilo se to da svaki put pokušavamo kupiti vrijeme u nedostatku stvarnog vremena za ljude koje smo mi potrebiti. I tako to se događa iz godine u godinu. Sve loše i loše po mom viđenju. Kad smo spomenuli ove samo ugrožene skupine, međutim, ove niske temperature mogu biti loše, odnosno mogu imati nekakve posljedice za zdravlje. I kada riječ o mladim ljudima, u kojim to, evo, čini mi se da sam čitala o slučaju 23-godišnjaka, recimo, koji je umro, čini mi se da je bio problem sa srcem. Dakle, koje su to, u kojim situacijama bi mladi ljudi mogli biti potencijalno ugroženi? I mlad čovjek može biti bolestan. Mlad čovjek koji ima neku bolest srca, recimo, gdje visoka, odnosno niska temperatura izaziva vazokonstrikciju, suženje krvnih žila. Ako to je znao, a nije se toga držao, ili ako nije znao, ima ljudi koji, pa i sportaši koji se bave aktivno sportom, pa nam se koji put događa da vidimo kako sportaš na sred utakmicu umru, a idu redovito u sportske preglede. Ljudi koji imaju bolest gdje ne treba biti previše izloženi fizičkom naporu, posebno u vremenu kad je hladno, jer hladnoća radi suženje krvnih žila. Samim tim, ako čovjek ima preegzistentnu bolest srca, gdje su krvne žile stenozirane ili sužene, ovakva visoka, odnosno niska temperatura će napraviti dodatno suženje pri jakom izloženom hladnom zraku i doći do ishemije. Prikladno odjeveni ljudi u ovim vremenskim uvjetima neće imati nikakvih problema. Šal, kapa, rukavice, široka i topla odjeća, dobre zaštićene noge i vani slobodni, neće se nikome ništa dogoditi. Govorim za one koji nemaju preegzistentnu bolest. Evo kad ste spomenuli već tu odjeću, sada upravo gledam našeg kolegu koji je iza kamere, koji recimo cijeli današnji dan provodi u kratkim rukavima. On kaže da se i kupa u hladnoj vodi, da mu to da pače godi, da evo, nije bio bolestan cijelu zimu. To je dakle, ako je čovjek zdrav, to je preporučljivo čak. Jedna moja kolegica iz Švedske, mislim da prije nepunih 6-7 mjeseci bio članak u jednom časopisu 29 godina koja je slučajno pala u zaleđenom jezeru i trenutak kad su izvadili iz vode tjelesna temperatura je bila 14 stupnjeva. Pa su je naknadno odveli u bolnicu i nakon 10 ili 11 dan se vratila sebi uz potpune mjere oživljavanja u posebnim centrima koji to mogu prevesti. Niska temperatura vraća organizam na bazalni metabolizam. Zato je problem. Bazalnom metabolizmu svi vitalni organi rade stvarno bazalno, minimalno što mogu, pa tako i mozak. Drhtavica je prvi znak hladnoće. Kad se pojavi drhtavica tijekom izloženosti niskoj temperaturi, vrijeme da se vratimo kući. Drugi znak nakon drhtavice je, ajmo reći, somnolentnost. Ljudi imaju nerealnu percepciju o vremenu i o navigaciji. I zato je problem izloženosti hladnom zraku, što nakon jednog vremena više nemaju jasnu percepciju gdje se nalaze, koliko im treba vremena da se vrate. To je posebni problem alpinistima, ljudima koji se popinju u visoke vrhove, da koji put ne mogu procijeniti trenutak kad se trebaju vratiti u bazu. Kristijane, jesu li, rekli smo dakle, mediji to nešto napuhuju, jesu li dakle ove temperature neobičajene za Hrvatsku za ovo doba? Dakle, zima nam je došla nešto kasnije. Međutim, je li ovo dakle ekstremno, jesu li ovo ekstremno niske temperature ili one koje nas tek očekuju recimo ovih dana? Ovako, možemo gledati iz dva smjera, iz dva kuta. Jedan kut je zima kao godišnje doba. Sad imamo normalne zimske temperature. Možemo gledati iz meteorološkog aspekta gdje u ovo doba godine, krajem zime, ove temperature više nisu uobičajene. Ali opet šta znači ne biti uobičajen? To znači da se ne pojavljuju svake godine, da se pojavljuju svakih nekoliko godina. Dakle, iz tog aspekta to nije ništa čudno.
Međutim, ako gledamo baš striktno statistički, u ovo doba godine, krajem veljače, početkom ožujka, ove temperature jesu rijetkost, pojavljuju se možda jednom u desetak godina, dakle jednom u desetljeće, što je relativno rijetka pojava. Međutim, treba uvijek uzeti širu sliku. To je ovo da tijekom ove zime, koja još uvijek traje, još uvijek je hladni i mračni dio godine, apsolutno su normalne ovakve temperature i minus 10 i metar snijega na Sljemenu. Evo vidjet ćemo vjerojatno i koliko je česta ta pojava recimo metarskih snjegova na Sljemenu. Pustit će naša režija grafiku da pa ćemo vidjeti. Da, naime danas evo sa večernjim satima po podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda na Sljemenu je 112 cm snijega. Pa sam pripremio koliko je često zadnjih 30 godina na Sljemenu izmjereno. Pustiti ovu grafiku sa... Više od metar snijega. Evo, to je zapravo 83. pa 84. pa 86. Pa onda je bila jedna duža pauza do 2005. Nakon 2005. evo 2013. 2015. 2018. Večeras je 112. Nakon 2005. evo to imamo 2013. i 2015. pa nije neobičajeno zapravo nije da je 2018. Nije tako neobičajeno. Vjerojatno će se ova večerašnja visina još za koji centimetar povećati sutra. Možda još malo i u četvrtak. Ali evo, to je sve u rangu nekakvih pojava koje se događaju svakih 10-15 godina, nekad rijeđe, nekad češće. To su neke prirodne fluktuacije koje su normalne. Dakle, ne možemo reći da je ovo nešto nenormalno. Gospodine Penava, spomenuli smo prihvatilište u Velikoj Kosnici. Evo i gospodin Bandić ga je obišao. Čuli smo i u medijima su popraćene razne priče ljudi koji kažu da su mjesecima prije toga bili na cesti pa su sad tamo i imaju sve uvjete. Rekli ste, trenutno je tamo 120 osoba, ili tako? Tako je, dakle 120 osoba, kapacitet ide i do 200 ukoliko je potrebno, dakle 150 kreveta imamo dostupno, a 200 ukoliko je potrebno možemo ljudi smjestiti. Dakle, apsolutno nema razloga za ikakvu paniku, oni su tamo zbrinuti po stručnim nadzorom, medicinskim nadzorom i mislim da apsolutno nema potrebe za otvaranjem bilo kakvih privremenih prihvatilišta u gradu Zagrebu posebno, jer naši kapaciteti su dostatni i sigurni smo kako upravo u našem prihvatilištu možemo pružiti najbolju uslugu našim korisnicima. Također, doktor je spomenuo i potrebu za prikladnom odjećom u zimskim uvjetima. Ukoliko postoje građani koji nemaju prikladnu zimsku odjeću, također se mogu javiti u Crveni križ, u naše prihvatne centre za rabljenu odjeću i obuću, gdje ćemo ih obući i dati im sve ono što im je potrebno da u ovim hladnim danima mogu boraviti na otvorenome. Dakle, mi smo u potpunosti spremni. Prihvatni centri su na području Maksimira u Švarcvoj ulici te na Radničkom dolu gdje mogu građani doći i dobiti sve što je potrebno ukoliko nemaju svoje. Dakle, to je dobro znati gdje se građani mogu javiti zapravo. Doktore Ređepi, spomenuli smo dakle ove ugrožene skupine, spomenuli smo zapravo tko bi mogao biti najpogođeniji. Možemo li reći kako zapravo niske temperature, kada govorimo ovako recimo minus 15, djeluje na ljudski organizam, odnosno na pojedine organe recimo? Dakle, kako to funkcionira? Kako recimo na srce, kada govorimo o zdravoj, pa i osobi koja je bolesna, pa kako na recimo pluća, respiratorni sustav, pa i na kožu? Je, najviše su ugroženi organi koji su u doticaju sa hladnim zrakom. Ekstremiteti, glava, disanje. Zato je jako bitno, da ne kažem i najbitnije, ti ekstremiteti da budu zaštićeni kako spada. Rukavice za ruke, dobre cipele zaštićene od ulaska tekućine, vode. U nogama kapa, glavu čuva šal i to je to. Cijela filozofija. Ljudski organizam je savršenstvo. Funkcionira i na plus 40 i na minus 15, minus 20. Jedan podatak je važan. Recimo, koža čovjeka na minus 35 stupnjeva nakon samo 10 minuta izložene niskoj temperaturi doslovce puca. Jer temperatura čini svoje, posebno niska temperatura. Znači, treba voditi brigu samo o ekstremitetima i glavi, znači i disanju. Kapljične infekcije, prehlade, viroze. Sad smo u mjesecima i gripe. Kulminacija gripe je trenutno. Samo u prva dva tjedna u ovoj godini je 5200 bolesnika bilo prijavljeno sa gripom. Neki dan sam pročitao podatak da evo sad već smo na negdje 10.000 bolesnika sa gripom. U Hrvatskoj, Bogu hvala, nema smrtnosti od gripe kao u drugih zemalja. Zašto su problematične gripe i druge viroze koje iscrpe organizam? Upravo zbog toga što virusna infekcija će toliko iscrpiti zdravi imunitet da će na to kad dođe bakterijska infekcija doslovce napravit će velike komplikacije. Znači, direktne smrtnosti od gripe nema. Direktne smrtnosti od niske temperature u Hrvatskoj nije zabilježeno.
Normalno je kad je klisko da neko padne, završi na traumi. Normalno da se neko prehladi, završi na Jordanovcu ili negdje. Ali mislim da, evo, nešto dobro od medijima, da jednostavno toliko se radi o informiranju, obavještavanju pučanstva kako se ponašati u određenim uvjetima, da stvarno danas ne treba voditi brigu o ljudima koji jesu svjesni svega što je oko njih. Mislim da pretjerana briga treba se voditi samo za kronične bolesnike, za starije i nemoćne, za potrebi toga što je rekao gospodin Penava koji su na cesti, za beskućnike, ali evo, mi živimo u jednom organiziranom društvu, samo to rijetko želimo priznati, da stvarno kod nas nema beskućnika. Svi oni koji hodaju po vani u sve velike metropole kad se vrate u Zagreb ili u Hrvatsku, onda vide koliko je nama lijepo. Znači, na vaše pitanje, ekstremiteti, glava, disanje i srce su organi koji se trebaju zaštititi. Dobro je biti na svježem zraku, umjereno, do, ajmo reći kako smo rekli na početku, do prve pojave drhtavice. To je dakle prvi znak da bismo se trebali skloniti. Je, fine kontrakcije mišića je pokušaj tijela da proizvode energiju. Nakon jednog vremena, zdravi organizam uspije sa drhtavicom proizvoditi energiju koju mu treba, nekad i ne uspije. Kad to traje malo duže nego što treba, onda fino se vratimo na toplo i sve bude dobro. Znači, ne možemo reći da su Hrvati nešto posebno trebali biti osjetljivi na ove niske temperature, jer eto, čuli smo, nisu toliko neuobičajene, ljudi su zapravo pripremljeni, dakle, nije niti s te strane ništa pretjerano dramatično. Ljudi znaju kako se ponašati i što raditi. Pa, mislim, mi možemo reći da kod nas ima vrlo sposobni ljudi koji su doticaju sa snijegom ili hladnoćom. Mi smo dvoje svjetskih prvaka koji na jednom samo brdu u Zagrebu pa su bili svjetski prvaci i Janica i Ivica, tako da mi samo možemo reći da je potpuno drugačije. Da vremenske prilike ili neprilike, kako gledamo, su takve kakve jesu, ali zdravo tijelo nema problema u doticaju s takvim vremenskim uvjetima. U genima nam je da dobro podnosimo između ostalog hladnoću. I da pobjeđujemo. Možda samo da se nadovežem trenutak na ove temperature koje podnosi ljudski organizam, zdravi organizam bez problema. Spominje se često ovaj takozvani wind chill, odnosno faktor hlađenja vjetra koji je... Upravo sam te to htjela pitati, kao da mi misli čitaš. Naime, evo danas recimo u Zagrebu temperatura je -9, -8 stupnjeva, ali puše dosta jak taj sjeverac. To je hladan vjetar. Vjetar što radi? Zašto nam je uvijek hladnije kad puše vjetar? On skida topli sloj s površine ljudskog tijela. Dakle, mi oko kože, mi smo kao mala grijalica. Naša je temperatura 37 stupnjeva, nešto malo niže, jel, doktore? Ali uglavnom, naspram okolnog zraka, čak smo i ljeti u načelu topliji od okolice. I kad puše vjetar, čak i ljeti, a pogotovo zimi, ovaj hladan vjetar, sjeverni, on skida taj površinski sloj toplog zraka oko čovjeka, oko ljudske kože i zato nam se uvijek čini hladnije. Recimo, neka formula koja vrijedi ovih dana, dok imamo ovakve minuse kao danas, znači nekakvih -10 uz umjereni jak vjetar, nama se čini kao da je oko -16. To je nešto izraženije na Jadranu gdje je još jači vjetar. Htjela sam spomenuti digresiju. Čitala sam zapravo da negdje na moru, ako se ne varam, temperatura je -10, ali osjeti 100 km na sat puše vjetar, osjeti kažu da -43. Je li to realno tako ili je to ponovno medijski malo napuhano? Postoje tablice preračunavanja, baš to ovisi o količini vlage u zraku, jačini vjetra i samoj temperaturi. Onda postoje tablice kojima se to preračunava. Meni se najčešće to čini malo pretjerano, ali eto, tako je po trenutnim formulama Svjetske meteorološke organizacije. Mada recimo, teoretski u 100 km na sat i temperaturu od 0 stupnjeva, osjet bi bio otprilike iz glave, govorim nekako između -15 i -20. Čisto sumnjam da je kod nas došlo ikad taj osjet do -40. Kada si već spomenuo te minuse, kakve su zapravo statistike kada govorimo o Zagrebu pa i ostatku Hrvatske? Kada su bile te najniže temperature? Pa da malo usporedimo s ovim sad što nas očekuje. Moglo bi se to otprilike usporediti sa ovom pojavnošću velikog metarskog snijega na Sljemenu ili velikih snijegova drugdje po Hrvatskoj. Nije nužno vezano za snijeg. Nekad snježna godina nije ujedno i hladna godina. To je primjer 2013. Imali smo jako puno snijega i u Zagrebu. Svaki mjesec te zime je palo preko 30-40 cm snijega, a zima je na kraju bila toplija od prosjeka. Niti jednom nije išlo ispod -3, -4 stupnja. Nekad se pojave suhe i hladne zime. Ova je možda malo sličnija suhoj i hladnoj. Niske temperature pojavnost im je sve rijeđa. To je točno. Primjećuje se, stariji ljudi se sjećaju da su zime u 60. i 70. godinama bile puno hladnije. Hladni valovi su trajali duže, snijeg kad je pao, držao je po 10-15 dana, djeca su se sanjkala cijele praznike. Sad evo, to je možda svedeno na 10 do 15 dana u godini. Time nam se možda i čini izrazitija ta hladnoća, jer ako je cijelo razdoblje
od 11. 12. mjeseca, pa evo i siječanj je bio jako topao. Ako je sve to iznad prosjeka, ako su temperature vrlo visoke, onda kad dođe prava zima, to se sve onda čini ekstremno hladno. Ali u biti to je normalno za naše podneblje, pa recimo za Zagreb konkretno, sa ovim valom hladnoće nećemo doživjeti nikakav temperaturni rekord. Zagrebačke najniže temperature padaju do minus 24 iz prošlosti, mi ćemo sada doći možda do minus 15. Dakle, to nije niti blizu rekordima. Slično je i za druga mjesta u Hrvatskoj. Koji je recimo rekordni minus zabilježen u Hrvatskoj? Blizu minus 40 stupnjeva na području Gračaca, Otočca, minus 35 u Gospiću, minus 35 stupnjeva u Čakovcu. Jedna od najhladnijih zima bila je 1929. To je baš ono kad je stislo u veljači, to je držalo dva mjeseca i većina rekorda izmjerena je tada, iako je i u 2000. godinama znalo biti recimo ovih minus 30 u Otočcu, izmjereno je u 21. stoljeću. Dakle, ovaj puta oni prilozi koji obično kreću sa naši stariji se sjećaju su zapravo istiniti, jer naši stariji se sjećaju svakako ovih jačih zima nego što je ova trenutno, recimo. Sigurno, iako je svaka ova neka vremenska nepogoda nezapamćena, što u stvari nije. To mediji to tako vole. Evo, ispada kao da govorim protiv medija, ali naše vijesti su to objektivno popratile. Gospodine Penava, vi ste spomenuli da u prihvatilištu, osim dakle, što pružate ljudima znači, smještaj, topli krevet i obrok, tu su i medicinska i psihološka pomoć, ili tako? Tako je. Općenito ja bih rekao da u gradu Zagrebu, u odnosu na bilo koju drugu svjetsku metropolu, zahvaljujući gradskoj socijalnoj politici, imamo jedan nadstandard brige o beskućnicima. Beskućnici dakle mogu 24 sata boraviti, imaju 3 topla obroka. Naši socijalni radnici im pomažu u ostvarivanju prava i sustava socijalne skrbi što grada Zagreba, što Republike Hrvatske. Pomažu kod zapošljavanja. Naš psiholog im pomaže u rješavanju njihovih životnih problema. Medicinska sestra brine o primanju dakle, lijekova i svih onih terapija koje naši korisnici trebaju primiti. A na kraju krajeva zadnjih 3 godine mi vodimo i stambenu zajednicu za mlade beskućnike do 30 godina gdje ih zapravo izmještamo u unajmljene stanove, gdje ih doškolavamo, prekvalificiramo i zapošljavamo na otvorenom tržištu rada i u zadnje 3 godine 15 njih smo uspjeli reintegrirati u normalan životni tijek na što smo osobito ponosni. Dakle, u gradu Zagrebu beskućništvo nije nužda već izbor. Ukoliko netko boravi vani na ulici, to je izbor čovjeka, ne treba. Dakle, mi imamo potpuno dostatne kapacitete da nitko ne treba biti bez krova nad glavom u gradu Zagrebu. Vjerujem da dakle, posebno zadovoljstvo su ovi mladi koje spominjete u smislu što ste rekli sami zapravo reintegraciju društva. Nekako omogućite im da krenu zapravo u nekakav novi život. Upravo tako. Prije svega, najvećim dijelom tu se radi o mladima koji su shodno svojim godinama starosti, dakle nakon navršene 21. godine života, oni gube na pravo smještaja u domu za mlade i nažalost nađu se na ulici i završe kod nas u prihvatilištu. Dugotrajni boravak u prihvatilištu, u okruženju najrazličitijih profila ljudi zapravo negativno utječe na njih i mi smo to primijetili te smo upravo zato u suradnji sa resornim ministarstvom i gradskim uredom pokrenuli projekt stambenih zajednica gdje oni puno bolje rezultate pokazuju kada se nađu u okolini sebi sličnih svojih vršnjaka i evo sami rezultati koje smo postigli unazad 3 godine pokazuju da je to bila dobra odluka. Odlično. Doktor Ređepi, spomenuli smo kako bi se ljudi trebali odijevati. Možemo evo još jednom razjasniti kada se radi o odjeći i obući. Međutim, što bismo trebali piti i jesti, odnosno što ne bismo trebali kad su ovakve temperature ili recimo generalno zimski uvjeti u pitanju? Pa to je možda najbolje evo, primjenjivati prehranu dijela delnice i okolice. Recimo. Šta ljudi jedu preko zime i zašto im nije hladno. Šala na stranu, ne treba. Treba izbjegavati stvari koje rade vazodilataciju, koje rade percepciju svijesti, odnosno gubljenje svijesti u tipa svih opijata, alkohola, znači sve moguće droge. Treba izbjegavati veliku količinu kofeina. Kofein isto širi krvne žile pa neprimjetno se tijelo počne hladiti da toga nismo svjesni. Znači sve to smanjiti na određeni minimalac. Ove hladnoće, ovaj sjeverac, polarni ili sibirski, kako smo ga nazvali, trajeći svega nekoliko dana i možda je ono što sam ostao dužan od prethodnog pitanja jest fizička aktivnost u ovim uvjetima. I zdravi ljudi koji se bave sportom, bilo profesionalno i rekreativno, treba izbjegavati fizički napor vanjskim uvjetima i jutro i na večer. To mogu jednostavno tijekom dana kad se spuštaju temperatura, odnosno kad dođe da je negdje oko nula, je znatno bolje nego jutro na minus 7, minus 10. Posebno ovako kad je i vlaga vani i vjetar puše,
pa realni osjećaj za hladnoću je znatno veći nego u stvarnosti. Evo, mislim da ne treba stvarno raditi nikakvu paniku. Umjerena prehrana je ono što je uobičajeno i svugdje uvijek se traži. Treba li biti nešto drugačije od one koju prakticiramo tijekom cijele godine, recimo, što bi nas bolje zaštititi imunitet? Masnoća proizvodi energiju. Ovaj tijelo, kako je rekao gospodin Krešimir, je onako kondukcijski, mi širimo toplinu i drugim tijelima oko nas, tako da treba uzimati stvari koje proizvode energiju. Preporučava je masnija hrana, ali ne u velikim količinama. Sad će neki naši gledatelji sigurno biti sretni. Doktor je rekao, sad smijem. Sad možete. Sutra je preko da čvarke i švek. Eto, odlično. Što se tiče tekućine, dakle, rekli ste izbjegavati alkohol i kavu, recimo. I napitke sad sa kofeinom. Jednostavno, čajevi, juha, topli napici i bit će sve u redu. Dakle, treba u svakom slučaju unositi dovoljno tekućine. Uvijek. Dovoljno tekućine, uvijek posebno. Tijelo se preznojava i tijekom zime. Posebno kad uđemo, kad se mijenja temperatura od sobne na plus 25 i nešto više, pa vani na minus 10 ili minus 15. Treba možda najviše reći, evo, paziti za starije ljude, oni koji su sami, koji žive sami po u stanovima i kućama, da nikako temperatura se ne spušta u prostori ispod 18 stupnjeva, jer onda stvarno počinje podhlađivanje i stari ljudi to jako loše podnose. I tako da, evo, mi koji smo u prilici pomoć takvim ljudima, evo, jedan apel, možda samo da vidimo da ne bude ispod 18 stupnjeva nikada. Idealna temperatura u kojoj tijelo savršeno funkcionira je 36 stupnjeva, težit ka tome u svakom obliku, a ne, sobna temperatura 20 do 22 24 maksimalno, ako baš jesu mala djeca i tako. To je dobro reći i za ljude koji recimo rade u poslovnim prostorima, pa ovih dana grijanja radi i preko 30, 32, 3, dakle... A dođemo na isto. Češće onda otvaramo prostor, pa dođemo na isto. Loše kad više se ne... grijemo, više hladimo. Loše kad se ne otvara prozor. Kristijane, rekli smo, kad govorimo o smrzavanju tla, to sam zapravo htjela pitati, ti evo često s našim curama ujutro razgovaraš o tome smrzavaju li se stakla, recimo, automobilu i ostalo. Što se toga tiče, trebamo biti oprezni i u prometu. Dakle, treba posebno obratiti pažnju, je li tako? Svakako, mislim. Posebno u jutarnjim satima. Da, svakako, ova temperatura zadnjih dana smrznula je tlo, iako snijeg koji je pao na tlo djeluje kao svojevrsni izolator. On brani da temperatura tla, samog tla, padne nešto dublje, što bi se dogodilo da nema snijega. Naime, snijeg je pun zraka. To vam je kao prozor, višeslojni prozor. Ako imate višeslojni prozor, bit ćete bolje izolirani, imat ćete bolje izoliran stan nego ako imate samo jedno staklo, tanko. Snijeg je na neki način zaštita i poljoprivrednim ozimim kulturama. To je poznato da ih čuva od smrzavanja, čuva korijenje voćaka, biljaka. Tako da ovaj snijeg koji je pao je u stvari relativno dobra stvar za sve koji se bave poljoprivredom, ne moraju strahovati od smrzavanja ovih nižih ratarskih kultura, jagoda recimo, koje su se također pokrile snijegom sada, ali zato je u opasnosti, ne zbog temperature tla, nego zbog temperature zraka, krošnje. Naime, neke voćke, prije svega breskve, marelice, šljive i to one neke ranije sorte, su krenule sa kolanjem sokova. Zbog pretoplog siječnja krenulo je kolanje sokova u tim biljkama. To se sada usporilo, zaustavilo, ali kako su se grane i pupoljci napunili sa tim sokovima, može doći do njihovog smrzavanja. Smrzavanje, kao i kod ljudske kože, zapravo dovodi do pucanja. Pucaju stanice u tkivu biljaka i time dolazi do uništavanja cvjetnih pupoljaka i samih grančica. Dakle, neke voćke bi mogle malo nastradati u ovom valu hladnoće, ali generalno ipak mislim da neće biti većih problema. Što se tiče ljudi, svakako ovaj snijeg koji na mjestima gdje nije počišćen se zaledio. Pogotovo onaj snijeg od zadnjih dana koji se pretvorio prvo u bljuzgu i sad je to sve stislo, skorilo se, sad je to ledena kora koja je dosta klizava. Zato je najbolje uvijek i očistiti snijeg čim padne. Svakako za čišćenje preporučam što više lopatu i metlu, fizičku aktivnost opet na neki način, a što manje bacanja soli. Sol je višestruko štetna za okoliš, kao prvo uništava tlo, podzemne vode, biljke, škodi i kućnim ljubimcima koji onda hodaju, šećete peseka po asfaltu koji je pun soli, na kraju ima izgrizem u šapice. Sve to s prvom kišom završava u tlu, u našim podzemnim vodama, u rijeci Savi. To će tone i tone soli u stvari završiti u našem okolišu.
sol je neizbježna, pogotovo na cestama svakako, ali evo gledam ljudi ispred zgrade, samo bacaju tu sol. Uzmite metlu, ovaj linija današnji manjeg otpora. Snijeg. Je, to je to, to je linija manjeg otpora. Ovaj današnji snijeg, recimo, toliko je mekan, rahli, paperjast. Dovoljno je uzeti metlu, malo pomesti i cesta će biti čista i automatski neće biti ni poledice, a ni zagađenja solju. Skoro pa ga je gušt čistiti. Gospodine Benad, kada govorimo o našim starijim osobama, recimo koje žive same i nemaju obitelj ili nekakve susjede koje bi mogli pomoći, i oni vam se zapravo mogu obratiti. Što u vašem, pretpostavljam, socijalnom dućanu, recimo ako se radi o nekom koji ima slabija primanja, ali dakle i njima pomažete na neki način? To su programi koje Crveni križ provodi tijekom cijele godine, dakle pomoć i njega u kući gdje naše njegovateljice obilaze osobe starije životne dobi, uglavnom samačka domaćinstva koja su u potrebi, dakle socijalno ugrožena. Također dostavljamo tople obroke također starijim i nemoćnim osobama u njihove domove, a putem socijalnog dućana pomažemo onima koji, nažalost, slijedom financijskih uvjeta svojih vlastitih obitelji, kretanja na tržištu i krize koja još uvijek, nažalost, u Hrvatskoj traje još od 2007. godine, pa se našli u nepovoljnom položaju. Njima pomažemo kroz socijalni dućan, dakle donacijama pravnih i fizičkih osoba, nastojimo pokriti njihove potrebe. Tu se radi o korisnicima, dakle, koji svojim dohotkom prelaze cenzus koji je propisan za sustav socijalne skrbi, te time ne ostvaruju prava na pučku kuhinju ili pakete pomoći. I upravo je socijalni dućan taj program, odnosno projekt putem kojega mi nastojimo tim ljudima pomoći. U gradu Zagrebu trenutno brinemo oko 5000 korisnika, 1700 obitelji i, nažalost, taj trend se ne smanjuje tijekom vremena. Već, nažalost, sve je više ljudi koji se nalaze u potrebi. Međutim, kao i u svakom društvu, uvijek postoje, dakle, ljudi koji spletom nesretnih okolnosti se nađu na margini i evo, Crveni križ je tu da njima pomogne. Kada govorite o socijalnom dućanu, rekli ste, dakle, to je 1700 obitelji. Kakvi su to paketi koji oni dobivaju i koliko često, kako to funkcionira? Dakle, cijeli projekt socijalnog dućana je zamišljen kao kroz donacije pravnih i fizičkih osoba. Dakle, koliko donacija mi primimo, toliko ljudima i dajemo. Dakle, i sam intenzitet dijeljenja paketa ovisi o tome što dobijemo. Naravno, od početka 2014. godine, kada smo sa projektom krenuli, do danas osvijestili smo, dakle, sve pravne osobe u Republici Hrvatskoj koje posluju sa društvenom odgovornošću da doniraju sve više i, dakle, možemo svjedočiti tome da se unazad 4 godine, dakle, su se te donacije udeseterostručile. Također, mi apliciramo i na projekte Europskog socijalnog fonda, te smo u protekloj godini, dakle, dobili sredstva u iznosu od 8,5 miliona kuna kojima smo podmirili i namirili potrebe svih naših korisnika jedanput mjesečno za cijelu prošlu godinu. Sada čekamo rezultate nastavka tog projekta, dakle novog projekta, i nadamo se kako ćemo ta sredstva dobiti kako bismo u kontinuitetu dalje uspjeli zadovoljiti sve potrebe naših korisnika. Odlično. Doktore, ako dođe, rekli smo u Hrvatskoj nemamo zabilježene ove godine svakako smrtne slučajeve kada se radi o ovim niskim temperaturama. Međutim, ako dođe do smrzotina, dakle, kako se to manifestira, koji dijelovi tijela budu prvi pogođeni i što bi trebala biti nekakva prva pomoć, odnosno kako izgleda to liječenje, dakle, u takvim slučajevima? Pa sve ovisi o tome koji dio je bio izložen niskoj temperaturi, tako izgleda smrzotina. Danas u Hrvatskoj postoje 15-ak kliničkih bolnica i općih bolnica koji imaju jedinice intenzivnog liječenja gdje mogu biti zbrinuti svi bolesnici. Naša služba za gorsko spašavanje i sve druge službe hitne medicinske pomoći kako grada Zagreba, tako i drugih gradova u Hrvatskoj stvarno imaju svu potrebno znanje, medicinsku opremu i sve mjere da se to ne dogodi. Ovisno o tome koliko je tijelo bilo izloženo u niskoj temperaturi. Koliko drugo, recimo, vremenski je potrebno da dođe do toga? A to vam je isto kao kad govorimo o tome koliko nam treba da uživamo u jednoj kavi. Neko voli popiti odmah kavu, ono kratko, pa jedan gutljaj, neko sat vremena, pa opet mu nije dosta. Šala na stranu. Fizička situacija samog bolesnika, fizičko stanje bolesnika, ako govorimo o potpuno zdravoj osobi, smrzotina se neće dogoditi. Ono se događa samo onima koji riskiraju i znaju da se to može dogoditi. Prije svega smo rekli ono na početku, to su alpinisti, ljudi koji planinare i ovim uvjetima, jer to je jedan isto poseban gušt i to je sport, ima puno takvih rizičnih sportova po meni, jer su uvjeti takvi kakvi jesu.
i uvijek riskiraju da u određeno vrijeme ne mogu shvatiti i procijeniti mjesto, odnosno točno vrijeme kad se trebaju vratiti na svoju bazu. Izloženost niskim temperaturama tamo traje satima i danima. Međutim, oni su vjerojatno izdržljiviji, možda. Razlog je onaj što nikad se ne daje dovoljno vremena da se tijelo oporavi. Znači, nakon velike izloženosti niske temperature, kumulativna je šteta na same organe još nekoliko dana znatno više nego pri toploj temperaturi, jer samo kad se sužava krvna žila od niske temperature, sužava se dotok kisika u tkiva, tkiva počinju smrzavati, dio tkiva može i umrijeti, znači da budu nekrotične naslage. Ovisno o tome koliko ima čovjek masnog tkiva, koliko duboko je krenula ta smrzotina, po tome vidimo i koliko je nastala šteta. U pravilu to su lakše ozljede smrzotine kod nas, jer mi nemamo ni takve ekstremne uvjete, ni takve ekstremne sporte. I to se sve zbrinjava kod nas bez ikakvih problema. Evo, ja do sad nisam vidio ni jednog bolesnika u našoj intenzivnoj jedinici da je došao zbog smrzotina. Kako ste spomenuli da bi trebalo jesti masniju hranu, dakle i oni koji su malo ugodno popunjeni imat će sreće dakle, i u ovakvim ekstremnim slučajevima. Pa ovo je rijetka prilika kad su ti ljudi sa puno estrogena u prednosti. Eto, to je dobro znati. Bar nešto. Da. Kristijane, možemo li dati u ovom trenutku nekakvu ocjenu ove zime? Recimo, ona još nije na kraju, reći ćeš nam naravno i što nas očekuje, ali kad bismo spomenuli se da bi mogla biti u kategoriji suha i hladna, recimo. Ako se osvrnemo unatrag, dakle od samog početka zime pa do sad, kako bismo još mogli opisati ovako slikovito? Možda prije ocjene zime, samo kratko da se nadovežem na gospodina Ređepija. Začudio me podatak, ne znam da li je točan, možda vi imate i nekakve druge informacije, da je najveća posljedica niskih temperatura u Europi, država koja ima broj ljudi s najvećim posljedicama, Velika Britanija. A tamo znamo da nisu nekakve ekstremne temperature, rijetko kad padnu ispod nule. Objašnjeno je time da ljudi na posao tamo idu u sakojima, bez jakni, bez nekakvih zaštitnih kapa, šalova, rukavica, sve što smo mi sad spomenuli što koristimo pri ovim nižim temperaturama, pa da onda dolazi do tih odgođenih efekta koja hladnoća kasnije tek pokaže kao nekakve, ne znam, srčane moždane udare i dalje već što se događa. Zanimljivo. To je vjerojatno ta odgođena, je li? Vjerojatno, zbog toga stvarno, mi se svi čudimo koji put kad tijekom ljeta ili jesene boravimo u, ne znam, u Engleskoj ili negdje u tom dijelu svijeta, kako ljudi na plus 5 stupnjeva vani doslovce bose noge u nekakve sandalice, šlape hodaju, a mi već lagano u čizmicama i zabundani do glave. Možda i to ima razlog, ali stvarno nemam podatak da tamo je najveći broj ljudi koji ima posljedice od smrzotina. Da, interesantno. Što se tiče ove zime... Oprosti, da bi to više bili Šveđani, Finska i taj dio svijeta, ali stvarno nemam neka... Zaista slabije pripremljeni. To je kao turisti koji dolaze kod nas, jesen krene kiša, mi smo već, što vi kažete, gumenim čizmama, kabanicama, oni dođu u kratkim hlačama jer su odlučili da je uvijek ljeto. Nećemo o teorijama zavjera, ali recimo jedna od mogućnosti može biti pretjerano konzumiranje alkohola. Mm-hmm. Na taj način omogućavate da izloženost niskim temperaturama manji osjetite zbog toga što manje hlađenje, jer alkohol širi krvne žile, ali kroz duže vrijeme onda dođu posljedice. Mm-hmm. Jedna od opcija. Da. Istražit ćemo to. Ocjena zime, dakle. Ocjena zime, kad sam rekao suha i hladna, mislio sam prvenstveno na manjak snijega ove zime, jer ga praktički nismo imali ni u prosincu. Obično prvi snijeg već padne u studenome, ali ajde, ajmo reći da je prosinac prvi pravi zimski mjesec. Tad službeno i počinje zima po meteorološkim kriterijima 1.12. po onim astronomskim 21. No evo, sve zapravo do sredine veljače smo imali više proljetno nego zimsko vrijeme. Izostao je snijeg, čak ga je falilo i u planinskim krajevima. Samo planine iznad 1200 metara su imale konstantno snijeg ove zime, pravu zimu, cijelo vrijeme. Mi u nizinama na Jadranu je to bilo više onako nekako poluproljetno vrijeme. Evo sad, zadnjih 15 dana, malo je zima stisla. Dogodilo se naime, slično kao možda ovaj odgođene posljedice izlaganja hladnoći, dogodilo se odgođeni početak zime. Imali smo cirkulaciju dugo ove zime, u prva dva mjeseca zime, stalno dolazak topline nad europsko kopno. Hladno je bilo u SAD-u, možda se i sjećate vijesti prije mjesec, dva, da su tamo bile one velike mećave, debeli minusi. Ovo što sad mi imamo u Europi, to je bilo prije mjesec, dva u SAD-u, u Kanadi. Tamo se slijevala sva polarna hladnoća. Sad se dogodio drugi slučaj da je hladan krak nekako sa pola preko Sibira stigao k nama.
Evo, možda malo jest prekasno, ali u načelu kad zbrojimo cijelu ovu zimu, statistika je zeznuta stvar. Na kraju ćemo uzeti 3 mjeseca, zbrojiti sve dane, imat ćemo ekstremno toplo početkom, ekstremno hladno na kraju i dobit ćemo neki prosjek i zima će ostati zapisana kao normalna zima. A u stvari se tu unutra skrivaju i topla i hladna razdoblja. Nije sve crno-bijelo. Nije sve baš crno-bijelo. Obično se prosjek i dobiva od ekstrema. Kad sve one grafove, sve točke ekstremne spojite, dobijete onu srednju crtu. Evo tako ćemo imati ovu zimu na kraju kad se uzme veljača u obzir kao neku normalniju zimu. Ali ipak nećemo zaboraviti topli prosinac, topli siječanj. Recimo siječanj je bio među najtoplijim siječnjima u povijesti mjerenja zadnjih 50 godina. Dakle, to je podatak za izdvojiti svakako, to je već... Definitivno je. Sa odstupanjem od preko 5 stupnjeva. Međutim, to ljudima nije događaj, jer ljudima su ugodnije više temperature i onda niko neće se žaliti na to. Tako je, to se ne pumpa po medijima. Ali kad je 5 stupnjeva hladnije od prosjeka kao što je sada, onda je to velik događaj. Naravno i nama subjektivno, jer nam je jednostavno hladno, ali generalno gledano na statistici ostaće kao jedan onako vrhunac prema dolje, odnosno jedna udubina na grafovima koja će zimu ipak svrstati onda u neku normalniju kategoriju. Zapravo sam htjela nadovezati kad si rekao pamtit ćemo je po statistikama. Meni se čini da ćemo pamtiti i ovo što kažemo kad mediji pitaju ljude pa će neko reći sjećam se ja zime 2018. U jednom trenutku je bilo, vjerojatno će u sjećanjima biti minus 25. Tako da nekako ostane na kraju zapamćeno. Da, na kraju će se pamtiti svega par dana, 10 dana će se pamtiti, a ostalih 90 ništa. Ostatak zime je kao bio sve, je bilo grozno. Da. Gospodine Penava, vi ste spomenuli da, i spomenuli smo i mi zapravo, vi uspješno surađujete i s gradom i gradskim službama, ili tako? Tako je, dakle... To je kontinuirani nekakva suradnja i rad. Ja bih možda slikovito se izrazio da Crveni križ u gradu Zagrebu djeluje kao jedna produžena ruka resornih gradskih ureda za zdravstvo, za socijalnu zaštitu osobe s invaliditetom, za obrazovanje, kulturu i sport, te ureda za hitne situacije ponajviše. Dakle, tamo gdje prestane ingerencija grada nastupa Crveni križ i ja mogu sa izuzetnom ponosom istaknuti kako je ta suradnja oduvijek bila na vrlo visokoj razini, nadopunjavamo se zajedno koliko možemo i mislim da na svim razinama je vidljivo koliko grad Zagreb djeluje na svim tim poljima, na polju izvrsnosti i da stvarno se radi o gradu po mjeri čovjeka i mislim da jedna sinergija svih službi, svih ureda i Crvenog križa i ostalih udruga koje djeluju na području grada Zagreba daje svoje rezultate. Doktore, rekli smo već nekoliko puta, nije nezdravo biti na ovakvom zraku. Međutim, evo, najavljuju nam, o tome će nam Kristija nešto više reći. Sada, dakle, sutra i preko sutra se očekuju zaista ti nekakav možda vrhunac. Recimo, minus 15, u drugim dijelovima Hrvatske bit će i do minus 19, minus 20. Koliko je preporučljivo vremenski ili opet ovisno osobi provoditi zapravo vani? Jesu li zapravo ti prvi znakovi što ste rekli sami? Kada krene nekakva drhtavica, to je prvi znak da se trebamo skloniti. Ja ću opet pilu naopako, iskreno. Zima je, mora biti hladno, nije prehladno i ovo vrijeme koje dolazi, pa ćemo ponoviti onaj dio iz početka, to su sve mjere koje su sve javne ustanove za zdravstvenu zaštitu i svi instituti poput naših štampara dali mjere još početkom prosinca. Treba paziti na naše roditelje, djede i bakove koji su starije životne dobi, koji imaju kroničnu bolest, koji ne treba biti izloženi niskim temperaturama zbog geneze svoje bolesti ili životne dobi. Ne treba izbjegavati bilo koji napor, bilo koji kontakt fizički na snijegu, jutro, rano i kasno na večer. Mladi, veliki, zdravi, stari, svi zajedno, ako to baš nije neophodno. Znači, čekajte onaj srednji dio dana za obavljati ili fizičke aktivnosti ili užitke na snijegu. Oni koji su zdravi i u mogućnosti imaju priliku, pa mi odlazimo na skijanja svako malo vikendom, veća je guža vikendom na izlazu iz Zagreba da idemo na skijanja. Sad kad je došao snijeg u Zagrebu, odjednom ne smijemo nigdje, treba ići na smrok, uživati s klincima. To je to vrijeme zimske radosti i stvarno nema potrebe od toga raditi veliku paniku. Dolazi vrijeme i hladno vrijeme, pa dan, dva se čovjek će se suzdržavati, ne mora biti. Oni koji moraju biti vani, oni će izaći vani koliko je baš neophodno. Drhtavica i sve drugi simptomi kao znakovi izloženosti niskih temperatura, vratit ćete se na izvor temperature doma, u ured ili gdje već jesmo i mislim da stvarno treba obavještavati i dati informacije da se nalazimo u dio godišnje dobi gdje mora biti hladno i mora biti snijega i hvala Bogu da je došlo. Prelijepo je kad čovjek vidi taj snježni pokrivač i sve je odjednom čisto i bijeli se.
Sezona je ono što je rekao gospodin Krešmirin na početku, snijeg je došao kasnije, pa tako sad je došao baš u vrijeme kulminaciju i gripe i svega, to je veći problem, jer ako ste malo načeti virozom ili gripom, pa onda tek idete van i onda stvarno mogu doći do komplikacije od upale pluća i drugih upalnih bolesti, zato treba se čuvati. Ako je čovjek načetog zdravlja zbog svega što jest, neka viroza, influenca, ležati kod kuće, lagana prehrana, puno čajeva, puno sokova, izbjegavati alkohol i kavu i druge napitke s kofeinom. I ako već idemo vani, odjednom se primjerno kako je vrijeme i sretno vani. Neće biti ništa. Spomenuli ste velike ove zapravo temperaturne razlike kada govorimo, to je nešto na što podsjećamo i kad je recimo ljeto, kada tada palimo klime. Što je sa automobilima? Recimo, sada ćemo evo svi sjesti u automobil pa to grijanje pojačati do kraja i tu bismo dakle trebali paziti. Postoji dakle nekakva ipak velika razlika između zagrijanog auta i vanjske temperature. Evo sad, kad smo već prešli biljke, onda možemo i na automobile. Mi uvijek govorimo da 5-6 stupnjeva je maksimalna dozvoljena razlika temperature tijekom ljeta. Da ako je vani 29, onda da ne bude u autu baš sad 17 stupnjeva, nego da bude 22-23. Ali to ne vrijedi tijekom zima. Ako je vani minus 5, ne može biti u autu nula. U autu može biti uobičajena temperatura kao osobna, 20 do 22 stupnjeva do 24. I to je maksimum, ovisno kako ste obučeni. Ako ste debelo obučeni, onda niža temperatura pa će vam biti dovoljno. Ako ste ovako lagani obučeni, uredski... Ko ja, recimo. Onda 24 je sasvim prikladna temperatura. Dobro, sad mi je lakše. Izvoli, naravno. Bih se nadovezao evo, baš za ove promjene temperature i sve te silne savjete. Tako se ljudi često žale i na tlak zraka. Pada tlak pa mi je danas iznenada loše i to... Sad će se neki kolege iz naše redakcije misli zapisati. Mislim da ću steći neprijatelja onda večeras. Naime, mi se popnemo na smrok ili da. Popnemo se na sljeme i promijenimo taj tlak. Tlak nam padne za 100 hektopaskala. Što se nikad ne dogodi u samome Zagrebu. Koliko god dolaze ciklone, anticiklone, južine, tlak nikad toliko ne padne. Dakle, sam pad tlaka, slično kao i ova temperatura, puno ovisi i o zdravlju čovjeka i to je samo jedan od elemenata koji utječu na opće stanje organizma, slično kao i ova hladnoća. I apsolutno podržavam i prakticiram ovo boravljanje na svježem zraku, na hladnoći, na zimi, upravo to. Eto. Sad ćeš nam ti biti prorok ili odnosno stručnjak koji to prati, pa ćeš nam lijepo reći što nas očekuje sljedećih dana. To je tipično pitanje, što nas očekuje sutra, preko sutra, pa i recimo do kraja tjedna. Mi ćemo paralelno, naše režije će pustiti ovu grafiku koju si pripremio, pa da to slikovito zapravo pojasnimo. Možemo onda početi sa ove dvije karte koje pokazuju vrijeme sutra i preko sutra. Jedan se još uvijek nešto malo snijega nastavlja, naime ove noći, večeras, sutra, negdje do podneva će još lagano padati snijeg. Na zagrebačkom području očekuje ga se možda još 2-3 cm, dakle neće se dogoditi opći kolaps. Međutim, minus 7, minus 8, minus 9 je temperatura, tako da se snijeg lovi, vjetar ga raznosi, bit će ga i po cestama, stoga će promet sigurno biti malo otežaniji i tijekom jutarnjih sati. Sol slabije djeluje na tim temperaturama, pa se očekuje i nešto poledice. Tijekom dana sutra prestanak snijega, ali ostaje oblačno, tmurno, sivo vrijeme, još uvijek dosta vjetra, temperature tako, eto, na razini ovih današnjih, između minus 10 i minus 6 celzijevih stupnjeva. Zanimljivija nam je srijeda. Tu će doći do djelomičnog razvedravanja. Biće nešto sam nekih sunca. Minus 17, ako se ne varam. Tako je. Razvedravanje donosi i niže temperature, pogotovo u noćnim satima. Što je noć vedrija, to je i hladnija. Pogotovo ako se smiri vjetar, što bi trebalo biti, i ako bude snijega na tlu, što će se također i zadržati. To znači da bi onda u srijedu temperature ujutro mogle biti evo vrlo niske. Vidimo na ovoj karti Hrvatsku. Nadam se da možete uočiti državne granice zbog ovih boja. Dakle, u pozadini vidimo kartu Hrvatske, a preko nje su preslikane boje. Sa strane vam je skala na kojoj možete vidjeti kolike se to temperature očekuju. Dakle, veći dio unutrašnjosti pašće na brojke između minus 20 i minus 15 celzijevih stupnjeva. Konkretno Zagreb oko minus 15 u srijedu ujutro, slično i u četvrtak ujutro. I to će biti dva najhladnija jutra u ovom tjednu i najniže temperature koje se uopće očekuju u ovom valu hladnoće. Dakle, oko minus 15 na zagrebačkom području, do minus 20 u nekim drugim krajevima, oko Zagreba, Gorska Hrvatska i slično. Na Jadranu možda koji stupanj ispod nule, tamo pak imaju buru koja to malo još pojačava, ali i bura će se smiriti.
Što možemo reći, što nas očekuje ako možemo do kraja zime, recimo? Je li ovaj val hladnoće i posljednji takav ili postoji još nešto što bi nam se moglo približiti? Ponovno postanemo neka autocesta hladnog vala. Našalit ću se i bit ću vrlo hrabar da mogu reći prognozu do kraja zime, jer u meteorološkom smislu zima završava sa zadnjim danom veljače. Tako da onda i nije problem dati prognozu. Onda je to manj, onda ste nam zapravo i sve rekao. Da, ostaje nam hladno još barem 5-6 dana. To ćemo vidjeti na ovoj našoj tjednoj prognozi. Ipak vidi se i popuštanje hladnoće, očekuje se tamo negdje krajem ovog tjedna i osobito u sljedećem tjednu povratak onih temperatura na koje smo i navikli ove zime u plus. Na početku još očekujemo i nešto oborina, četvrtak, petak i te oborine će početi kao snijeg. Tako da nakon ovog lijepog razvedravanja u srijedu, koja će biti onako malo ugodniji i ljepši dan s manje vjetra i više sunca, ponovo malo snijega treba očekivati tijekom četvrtka i petka. Međutim, onda se događa jedna nezgodna stvar koju je nama u prognostici jako teško točno opipati i prognozirati. Naime, po visini, na oko 1500 metara visine, na kilometar i pol do dva, doći će puno topline. Temperatura će prijeći iznad nule. Dok će ovdje pri tlu, će se nataložiti taj hladan zrak, on je težak i on će popuniti nizinska područja. Kad stignu oborine, iz oblaka će padati snijeg. Međutim, u tom jednom toplijem međusloju pahuljica će se otopiti i prijeći u kišne kapi. Kad jednom prijeđu u kišnu kap, ne mogu se više vratiti u snijeg, nego mogu jedino kao kiša pasti na tlo, gdje će temperatura još u početku biti ispod nule, tlo je zaleđeno, hladno i moguća je kiša koja se smrzava na tlu. To je jedna od najneugodnijih, možda i najopasnijih meteoroloških pojava, jer se veže automatski na promet i na sve ostalo, na dalekovode, na drveće, na opskrbu strujom i to. Ne očekujem ipak u nekoj većoj mjeri, barem ne na zagrebačkom području, tu poledicu, ali evo upozoravamo tamo sa četvrtka na petak na tu mogućnost. Još ćemo to u našim jutarnjim emisijama pratiti. I nakon toga od vikenda vrlo vjerojatno kreću malo ozbiljnije više temperature. Još se ne usudim reći da je kraj zimi, da neće naići neki hladniji val. Nećemo se držati za riječ. Ali ovako hladno 99% više neće biti. Eto, pa to su sjajne vijesti. Gospodine Penava, da mi zaključimo s ovom pozitivnom pričom zapravo Crvenom križu. Rekli smo, mjesta dakle ima dovoljno, odnosno kapaciteta ima dovoljno. Vi naravno pozivate sve one koji su ugroženi ili ako netko zna nekoga ko spava na nekakvom otvorenom prostoru da vam se javi. Mi ćemo naravno pozvati naše i gledatelje i građane. Donacije su uvijek dobrodošle, ili tako, što odjeće, što hrane. Tako je, dakle, građani mogu hranu, higijenske potrepštine donirati našem socijalnom dućanu u Sigetu, zgradi Super Andrije 18A. Odjeću i obuću, posebno topliju sada u ovo vrijeme i deke mogu donirati u naše prihvatne centre, dakle Radnički dol 21, Švarcova 18. Također, dakle, kao što ste rekli, mi u suradnji sa Resornim gradskim uredom za socijalnu zaštitu i sa Centrom za socijalnu skrb Zagreb smo u direktnoj komunikaciji na dnevnoj bazi i reagiramo na svaki slučaj, na svaku dojavu građana ukoliko se radi o nekome ko je ugrožen. Također apeliram i na građane koji jesu u potrebi i nemaju krov nad glavom da se slobodno prijave u kosnicu, dakle, i da se pritom ne boje da će izgubiti bilo koje pravo iz sustava socijalne skrbi ukoliko se uslijed ovog hladnog vremena jave u prihvatilište Crvenog križa. Eto, odlično. Čini mi se da smo sve rekli. Hvala vam lijepa što ste bili moji večerašnji gosti. Hvala vama. Poštovane gledateljice i gledatelji, sve ste čuli. Zima je zdrava, treba se paziti, ali ne trebamo se niti bojati ovako niskih temperatura. Evo, naš Kiki kaže još svega nekoliko dana. Hvala vam lijepa što ste bili s nama. Ostanite uz naš program, a sutra smo naravno na rasporedu ponovno u 21:30. Doviđenja.